Jedna od prvih koju bi je možda dotakao jeste da zajedno možemo puno više. Da jedinstvo zapravo novorođene djece Božje koja zajedno djeluju može ostvariti daleko veći utjecaj za Krista i Kraljevstvo Božje nego kad mi osobno samostalno nastupamo. Međutim, postoji problem zapravo gdje mi kao crkve i mi smo to doživjeli, recimo kad smo došli u Zagreb, započeli crkvu, vjerujemo da nas je Bog doveo tu, da počnemo djelo Božje onako kako je On nama stavio na srce. Poslali smo pismo svim vjerskim zajednicama novorođenih koje smo mi tada znali. Način na koji smo mi bili tretirani od nekih, ne od svih, zapravo je bio vi ste sekta. Tako da među nama kao crkvama zapravo može biti situacija da jedna denominacija smatra drugu grupu ili denominaciju zapravo sektom. I tu zapravo nastaje problem i podjela kod nas zbog čega vjerujem kao tijelo Kristovo nismo toliko učinkoviti da ostvarimo ono što Bog želi za nas.